Draga djeco, ja, vaša majka, s vama sam radi vaše dobrobiti, radi vaših potreba i radi vaše osobne spoznaje. Nebeski Otac dao vam je slobodu da sami odlučite i sami spoznate. Ja vam želim pomoći. Želim vam biti majka, učiteljica istine, da jednostavnošću otvorenog srca spoznate neizmjernu čistoću i svjetlost koja iz nje dolazi i razbija tamu. Svjetlost koja donosi nadu. Ja, djeco moja, razumijem vaše boli i patnje. Tko bi vas bolje od majke razumio? A vi, djeco moja, mali je broj onih koji mene razumiju i slijede. Veliki je broj izgubljenih. Onih koji još nisu spoznali istinu u mome sinu. Zato, apostoli moji, molite i djelujte. Donosite svjetlost i ne gubite nadu. Ja sam s vama. Na poseban sam način s vašim pastirima, majčinskim srcem ih ljubim i zaštićujem, jer oni vas vode kraju koji vam je moj sin obećao. Hvala vam. Gospa blagoslovila sve i sve nabožne predmete koje smo donijeli za blagoslov. Our latest message of this morning, reminding you that this is just a rough translation. The correct one in a written form you will find during the day in the information office. Dear children, I, your mother, am with you because of your good, because of your need.